neke godine u Sinju, imamo dobre kontakte, imamo evo mi Sinjsku alku, mi smo bili pomoć oko Barbana, tako oko Trke na Prstenac, tako da me veseli ovaj dan ovdje, a te političke smislice danas ne bi o tome, evo. Nećete nam otkriti. Ko će biti kandidat? Ko zna? Musta. A koga će podržati? Od ova dva, nijednoga. Znači imat ćete svog? Nijednoga, bit ćemo to još. Ko zna? Sebe, možda i pri vas, ko zna? Možete se vi kandidirati? Nisam rekao, možda i pri vas. Šta su oni bitniji od bilo sad naroda, ovdje Barbana i Trke na Prstenac. Ja, svakom god... ja sam trenutno gradonačelnik Sinja i opet ponavljam. Iznimno sam ponosan i sretan što sam uspio doći ovdje, evo iskoristiti po prvi put kod svojih prijatelja u Barbanu. Evo, to mi je najveselije i osjećam se ugodno ovdje. A ko će biti predsjednik koga narod izabere, koji ima više glasova? A kakvog predsjednika treba Hrvatska sada u ovom trenutku? Treba odlučnog suverenističkog predsjednika koji će štititi interese hrvatskog naroda, a ne ni briselskih, ni vošingtonskih, ni moskovskih činovnika. Znači, hrvatski predsjednik mora biti predsjednik najprije hrvatskog naroda i interesa hrvatskog naroda. Hvala.